da ipak ne može biti i predsjednik i kandidat na izbornoj listi? Ako Ustavni sud tako odluči, onda ćemo sazvati naša tijela i donijeti sljedeću odluku. Međutim, dok Ustavni sud ne odluči, ja njihov stav prejudicirati neću. Ono što sam jutros najavio, mi smo upravo sada i učinili. Uputili smo dopis Ustavnom sudu gdje želimo da se jasno očituju o tome može li predsjednik Republike istovremeno biti i kandidat na izborima za Hrvatski sabor, bez obzira što je primjerice Franjo Tuđman to nekad bio ili Vlatko Pavletić kao vršitelj dužnosti predsjednika Republike i bez obzira na činjenicu da niti u jednom propisu takve formalne zabrane nema. Ali kao što smo rekli, mi ćemo čekati tu odluku Ustavnog suda i mi ćemo, jer želimo jačati institucije Hrvatske, tu odluku u dijelu koja se odnosi na kandidaturu za Hrvatski sabor i poštovati. Na koji način? Kada dobijemo odluku Ustavnog suda, a koristim i ovu priliku, da pozovem Ustavni sud da, imajući u vidu važnost ove situacije, imajući u vidu da je izborni postupak od trenutka stupanja na snage odluke o raspisivanju izbora u tijeku, nema vremena za odgađanje. Oni su znali kada su htjeli postupiti brzo, e pa ovo je jedna od takvih situacija. Od nas u ovom izbornom procesu mora biti spreman svoj ego staviti sa strane. A kada govorim drugima, onda moram prije svega krenuti od sebe. Isto tako sam rekao i ne bježim od toga i mislim da je ovo izuzetno važno. Da u ovom trenutku, na ovim izborima, koji više nisu izbori u demokraciji, nego izbori za demokraciju u Hrvatskoj, moramo napraviti ono što nam jamči najbolji mogući rezultat. Na Turudića kako laže, Plenkovića kako se sramoti sa svojim besramnim lažima, napadima na institucije, Frka Petešić koji piše državnom odvjetništvu kako će postupati u pojedinim predmetima. Ovo je izvanredno stanje, ljudi. Ovo je izvanredno stanje. I građani to razumiju. Ja ih pozivam da izađu na izbore. A da li ćete vi reći da sam sebe ponizio ili ne? Iskreno, sve jedno. Ja sam napravio ono što sam morao napraviti sa ciljem da Hrvatska bude bolja.